zastupnika Socijaldemokrati, poštovana kolegica Vesna Nađ, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče Hrvatskoga sabora, poštovani državni tajniče, kolegice i kolege, pred nama je Prijedlog Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o vježbenicima u pravosudnim tijelima i pravosudnom ispitu u kojem nema nekih suštinskih promjena. Navodi se da je zakon potrebno izmijeniti radi preciziranja uvjeta pod kojim vježbenici u pravosudnim tijelima mogu pristupiti polaganju pravosudnog ispita, ali i dalje se propisuje da vježbenici u pravosudnim tijelima ispunjavaju uvjete za polaganje pravosudnog ispita nakon 18 mjeseci vježbeničke prakse i izvršenog programa stručnih radionica u Pravosudnoj akademiji sukladno zakonu. Izrijekom se propisuje osnove za razrješenje dužnosti članova zamjenika članova ispitnog povjerenstva, te vrijeme na kojem se imenuju opet se propisuje u trajanju od 2 godine kao što je to bilo propisano ranije, sve do stupanja važećeg zakona. Navodi se da se u praksi pokazalo da je 4-godišnji mandat uveden 1. rujna 2019. predugo razdoblje u kojem brojni članovi i zamjenici članova prestaju obnašati svoje dužnosti u pravosuđu. Čudno je kako se 2019. nije znalo da je 4-godišnji mandat uveden 1. rujna 2019. predugo razdoblje u kojem brojni članovi i zamjenici članova prestaju obnašati svoje dužnosti u pravosuđu. I samo nakon 3 godine se to shvatilo, iako je ili pak postoji neki drugi razlog. Možda se želi neke članove ispitnog povjerenstva maknuti, a sada za to ne postoji pravna osnova, pa idemo vratiti prijašnju odredbu zakona. Propisuje se obveza čuvanja tajnosti sadržaja ispitnih materijala te sankcioniranje povrede navedene obveze. Pa valjda se podrazumijeva da je svaki član ispitnog povjerenstva i do sada bio u obvezi čuvati tajnosti ispitnih materijala, jer oni dolaze iz redova sudaca, zamjenika državnih odvjetnika, odvjetnika, javnih bilježnika i drugih pravnika koji su se dokazali svojim stručnim djelovanjem na određenim pravnom području. Uvode se mogućnosti izjavljivanja prigovora na ocjenjivanje pisanih radnji članu ispitnog povjerenstva, a član ispitnog povjerenstva iz stavka 6 ovog članka dužan je ponovo pregledati pisanu radnju i odlučiti o izjavljenim prigovoru u roku 3 dana. Članak treba dopuniti, kao što je rekao državni tajnik, jer je nejasan, nije jasno kojem članu ispitnog povjerenstva se upućuje prigovor, jer uvijek 2 člana ocjenjuju radnju i onda se uzimaju prosjek bodova ako nisu isti broj bodova. Očito će se prigovor trebati uputiti članu ispitnog povjerenstva koji nije sudjelovao u ocjenjivanju radnje. Članak 6 propisuje između ostalog da predsjednik ispitnog povjerenstva utvrđuje da pravosudni ispit nije položen ako kandidat bude zatečen u korištenju nedopuštenih pomagala. Podržavam sankcioniranje korištenja nedopuštenih pomagala tijekom pisanog dijela ispita koje nije teško zamisliti kroz korištenje digitalne tehnologije. Klub zastupnika Socijaldemokrata podržat će ovaj prijedlog zakona. Što se tiče zakona o izmjenama i dopunama Zakona o Pravosudnoj akademiji, važeći Zakon o Pravosudnoj akademiji iz 2019. zamijenio je Zakon o Pravosudnoj akademiji iz 2009. koji je 2 puta mijenjan, dakle 2010. i 2015. U uvodnom dijelu ovog prijedloga zakona navodi se kako je Zakon o Pravosudnoj akademiji cjelovito izmijenjen 2019. ali se njegovo rješenje o Državnoj školi za pravosudne dužnosnike u praksi nije pokazalo svrhovitim, te je potrebno mijenjati. Prema novom konceptu ulaska u pravosudne dužnosti, rad savjetnika u pravosudnim tijelima, i to samo oni koji se dobrovoljno opredijele za daljnju karijeru u pravosuđu, će se posebno vrednovati i ocjenjivati i oni ne bi trebali polagati posebni završni ispit u Državnoj školi za pravosudne dužnosnike, što podržavamo jer su ionako već položili pravosudni ispit. Pitanje za resorno ministarstvo je zar se 2019. kad je pripreman novi Zakon o Pravosudnoj akademiji nije moglo napraviti procjenu učinka propisa kako bi se našlo rješenje da propisi u Državnoj školi za pravosudne dužnosnike budu svrhoviti. Kao što je rekao predsjednik Vrhovnog suda Radovan Dobronić, stabilnost sustava podrazumijeva stabilnost propisa. Međutim, naša vlada predlaže Hrvatskom saboru mijenjanje zakona kao čarapa. Ne provode se procjene učinka pojedinih propisa, tako da samo to zbunjuje ne samo one koje trebaju provoditi zakon, nego i one na koje se zakoni odnose. U Nacionalnom planu razvoja pravosudnog sustava za razdoblje 2022. do 2027. godine, koje je vlada usvojila 23. ožujka ove godine, navodi se da su različiti oblici trajne izobrazbe o vještinama sudaca, vođenje rasprava, sastavljanje odluka, slično, te udio sudaca koji su uključeni u takvu izobrazbu i dalje niski.
Pitanje je zašto suci izbjegavaju različite oblike trajne izobrazbe, a svjedočimo ne samo postupcima koji se neopravdano odugovlače nego i koruptivnim aferama u pravosuđu i presudama koje padaju na višim instancama. Je li to zato što im Pravosudna akademija ne nudi adekvatne programe, je li zato što su preopterećeni redovnim rješavanjem sudskih predmeta ili jednostavno nemaju nikakav motiv za takvom edukacijom? U okviru e-savjetovanja imamo primjedbu jednog višeg sudskog savjetnika specijalista koji je pohađao školu prošle godine i smatra da se cijeli koncept pohađanja, ali i smisao škole, treba iz korijena promijeniti na način da se edukacija, usavršavanje i stjecanje novih znanja izvode na puno praktičniji, svrhovitiji i korisniji način nego što je to do sada bilo. On smatra da je pravi jedini smjer daljnja specijalizacija u području prava na kojem rade savjetnici. Nije poanta o beskonačnom bubanju, kaže on, članaka na pamet, te usvajanju i širenju onih znanja koje im kasnije neće biti od koristi, nego o razvijanju logike te kvalitetnog i slobodnog razmišljanja u kombinaciji s iskustvom. Možda je to razlog što suci i sudski savjetnici ne hrle na edukaciju kakva se sad provodi u Pravosudnoj akademiji. A očigledno je edukacija potrebna jer povjerenje građana u pravosuđe i neovisnost pravosuđa je među najnižima u EU. Nije ni čudo kad afere o koruptivnim sucima izlaze iz medija kao iz paštete. I dok još nismo se oporavili od čuđenja kako je to moguće, eto ti nove afere. Zadnja je ona oko šibenske sutkinje Maje Šupe. Klub zastupnika Socijaldemokrati osobito podržava članak 4 prijedloga zakona da stručno usavršavanje obavezno obuhvaća osim tema iz područja građanskog, kaznenog i upravnog prava i teme iz etike i deontologije profesije pravosudnih dužnosnika. Dakle, osim materijalnog i procesnog prava u navedenim područjima, stručno usavršavanje treba detaljno biti usmjereno i na proučavanje kodeksa sudačke etike i etičkog kodeksa državnih odvjetnika i zamjenika državnih odvjetnika. Deontologija profesije pravosudnih dužnosnika treba se baviti primjenom visokih stručnih etičkih standarda u obavljanju pravosudne dužnosti, ali i u svim segmentima života. Sjetimo se samo korupcijske afere sa osječkim sucem Zvonkom Vekićem. Gdje su tu bili etički standardi i profesionalni standardi? Baš se pitam jesu li oni sutkinja Maja Šupe i njima slični bar jednom pročitali kodeks sudačke etike i smjernice za primjenu tumačenja tog kodeksa. U smjernicama za tumačenje i primjenu kodeksa sudačke etike humano postupanje i primjene najviših etičkih načela moraju se očitovati u svim životnim aktivnostima suca, profesionalnim i privatnim. Premda standardi ponašanja mogu varirati ovisno o mjestu i vremenu, profesionalno i privatno postupanje mora uvijek biti takvo da objektivna promatrač to ponašanje može ocijeniti razumnim i dobronamjernim. Programe izobrazbe u okviru Pravosudne akademije treba nadograditi s jedne strane pravosudnom izobrazbom koja ne uključuje samo pravna znanja, već i znanja koja potpadaju pod područja psihologije, forenzike, računovodstva, knjigovodstva, informatike, a možda i neurologije, kako bi se točno znalo što je sinkopa da nam se ne dogodi ponovo slučaj Horvatinčić. Program Državne škole za pravosudne dužnosnika kao ustrojstvene jedinice Pravosudne akademije potrebno je više bazirati na temama procesnog prava, ročište, zapisnici, izvođenje dokaza itd. s praktičnog kuta gledanja, a manje na materijalnom pravu koje onako se mijenja vrlo često. Klub zastupnika Socijaldemokrata podržat će ovaj prijedlog zakona. Hvala lijepo.